Ja sam Zlata Jurišić, dolazim iz Splita, pjevam pjesmu Diamonds Are Forever. Došla sam sa svojom obitelji i sa svojim prijateljima. Ja sam Nina Žalac, dolazim iz Puškarovog jarka, mjesto blizu Krašića. Prijavila sam se na Duga Resa Fest jer jako volim pjevati. Ja sam Karla. Ja sam Anja. Ja imam 9 godina i iz Zagreba sam. Ja imam 9 godina, skoro 10 i iz Zagreba sam. Moja povijest sa Duga Resa Festom je sljedeća. Bila sam u žiriju prije 2 godine, onda se dogodila korona, 2 godine nije bilo Duga Resa Festa i evo me sada opet na Duga Resa Festu, ali u novoj ulozi kao voditeljica i moram priznati da mi ta uloga jako laska i da sam sretna što ću danas imati priliku voditi. Moj kolega koji vodi sa mnom trenutno se u zadnjim trenucima prije početka još priprema, tako da je propustio ovu izjavu, a evo mi se radimo da će biti super i da će svi uživati. I wanna dance, hip, oh, ja sam za ples, hip, oh yeah. U nekom bistru, kada sam moru, ja pila sam sok. Idemo za barom, na jukeboxu starom, su svirali rock. Ja sam Marina Mušta i dolazim iz Splita. Danas pjevam pjesmu Rise Up i jako sam uzbuđena. Ovo mi je prvi put na festivalu Duga Resa i sve mi se jako sviđa, prijatelji, domaćini, scena, sve je savršeno. Ja sam Lana Špelić, imam 8,5 godina, dolazim iz Rijeke. U glazbenu tuljku sam već 1 godinu. Ja sam Zoe Šestan, dolazim iz Pule, imam 10 godina. Prijavila sam se na Duga Resa Fest zato što već 2 godine nije bio uživo. I pjevat ću Adele Rolling in the Deep.